Pavao Mašić, ovogodišnji je četverostruki dobitnik diskografske nagrade Porin, te jedan od najafirmiranijih hrvatskih glazbenih umjetnika svoje generacije. Rođen je u Šibeniku 1980. godine. Prvu glazbenu naobrazbu stječe u glazbenoj školi Ivana Lukačića, te potom upisuje srednju glazbenu školu u klasi profesorice Marije Sexto, a redovito pohađa orguljašku ljetnu školu u Šibeniku od njezina osnutka. Na Muzičkoj akademiji u Zagrebu diplomirao je studije čembala, orgulja i glazbeno-teoretskih disciplina, a s najvišim ocjenama završio je poslijediplomske studije. Mašić djeluje kao glavni orguljaš Crkve Svetog Marka, a usporedno djeluje u zvanju izvanrednog profesora na Muzičkoj akademiji u Zagrebu. Nalazimo se u Crkvi Svetog Marka na Gornjem gradu Zagrebu, gdje evo prije 20 godina skoro sam se preselio iz Šibenika. I za Šibenik me naravno vežu lijepa sjećanja i lijepo djetinjstvo, makar evo obilježeno i Rujanskim ratom 1991. godine, kad smo bili po skloništima, ali srećom brzo smo izašli iz njih. Grad je proživio, obnovilo se kazalište, zazvučala je glazba, pogotovo u okviru Orguljaške ljetne škole gdje sam tada kretao kao polaznik, a danas djelujem kao predavač. I za Šibenik me nekako vežu sjećanja upravo vezana za glazbu, za Šibensku kolu i Nikolu Bašića, za Šibensku narodnu glazbu, za muzičku školu u koju sam dakle, bio đak kod profesorice Marije Sexto. I zapravo za jedne lijepe uspomene koje sam nastavio naravno i u Zagrebu, budući da smo mi društvo iz dakle, školskih klupa, iz muzičke škole, od nas 7 je uspjelo upisati muzičku akademiju, tako da smo zadržali to prijateljstvo sve do danas. Kvaliteta njegova umjetničkog djelovanja prepoznata je s više od 25 važnih inozemnih i domaćih nagrada, a jedini je hrvatski kandidat koji je sudjelovao na čuvenom svjetskom natjecanju orguljaša u St. Albanasu u više od 50 godina njegova postojanja. Snima za Hrvatsku radioteleviziju i Croatia Records. Raznolika diskografija uključuje 4 solistička albuma ovjenčana s ukupno 11 porina. U Šibeniku su sve uspomene i dakle ono zbog čega se rado vraćam svakako je uspomena na roditelje i zapravo na jedan divni period proveden u rodnom gradu. Ovaj svestrani umjetnik, zaštitnik glazbene baštine te vrstan profesor svojim je dugogodišnjim umjetničkim stvaralaštvom trajno zadužio grad Šibenik i svoju domovinu.